Bilo je važno da se građani odazovu i prime cjepivo kako bi postigli kolektivni imunitet i lakše dočekali jesen. Naravno, i dalje je bitno da se svi pridržavamo mjera koje su na snazi, ponašamo se odgovorno kako bi sačuvali zdravlje i povoljnu epidemiološku situaciju, kazala je ravnateljica Županijskog zavoda za javno zdravstvo Draženka Vadla. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije nastavlja s daljnjim planiranjem i organiziranjem akcija cijepljenja, pa tako od danas u prostorima bivše COVID ambulante u Domu zdravlja započinje ljetna šema cijepljenja protiv bolesti. Termini koji su na raspolaganju svakog tjedna su ponedjeljkom od 15 do 18 sati cjepivo Pfizer, srijedom od 15 do 18 sati cjepivo Moderna, subotom od 8 do 12 sati cjepiva Pfizer i Janssen, a i dalje je moguće cijepljenje i kod obiteljskih liječnika. Povodom 30. obljetnice pogibije hrvatskih vitezova Ivice Kolar i Pere Juriša, pripadnika prve bojne druge gardijske brigade Crne Mambe, koji su smrtno stradali 6. srpnja 1991. godine u mjestu Ljubavo kod Gospića. Njima u čast prvim hrvatskim braniteljima Podravine koji su dali život za slobodu i neovisnost Republike Hrvatske, sutra će se na gradskom groblju u Đurđevcu u 9 sati položiti vijenci i zapaliti svijeće. Istom događaju nazočit će predstavnici Ministarstva hrvatskih branitelja Republike Hrvatske, gradskih vlasti grada Đurđevca, policijski službenici policijske postaje Đurđevac te članovi udruge hrvatskih branitelja Republike Hrvatske koji i organiziraju sjećanje na poginule hrvatske branitelje. Polaganje vijenaca bit će kod spomen ploče poginulim braniteljima pored križa života. Od jeseni prošle godine u općini Novigrad Podravski surađivali su s Domom zdravlja Koprivničko-križevačke županije u rješavanju problema osiguravanja što je moguće trajnijeg i stalnijeg, a u idealnom slučaju stalnog liječnika ili liječnice u zdravstvenoj ambulanti. Na natječaje koje je raspisivao Dom zdravlja za ambulantu nije bilo zainteresiranih. Svjesni da i veća i razvijenija mjesta pa i bolnice u gradovima imaju deficit medicinskog osoblja, od strane općine ponudili su odmah uređenje stana iznad ambulante, a u narednom periodu u drugoj etapi izgradnju nove i moderne zdravstvene ambulante i stambenog prostora u središtu općine preko crkve u dvorištu starog objekta u kojem je nekad bila smještena banka koji se uklanja. Uz suglasnost općinskog vijeća ponuđen je i dodatni novčani poticaj iz općinskog proračuna ukoliko bi dobili osobu koja bi duži period ili trajno preuzela brigu za zdravlje mještana. Izuzetno zadovoljni što se zainteresirala mlada liječnica Dorotea Bardek i od 1. veljače ove godine preuzela zdravstvenu ambulantu, krenuli su u uređenje stana u vlasništvu općine, a koji se nalazi iznad ordinacije. Paralelno s uređenjem stana tražili su i od Doma zdravlja Koprivničko-križevačke županije, dobili suglasnost temeljem koje su s Doroteom Bardek sklopili ugovor o dodatnom angažmanu za obavljanje poslova vezanih uz povećanje mjera prevencije i praćenja zdravstvenog stanja stanovništva općine Novigrad Podravski. Osim nekoliko završnih sitnica, rado na uređenju su gotovi, a doktorica je zadovoljna novo uređenim prostorom i od nedavnoga povremeno koristi, stoji na stranicama općine. DVD Sigetec prošlog je vikenda proslavio 130. obljetnicu osnutka i djelovanja. Svečanosti je prisustvovao i župan Darko Koren, a održana je pod pokroviteljstvom općine Peteranec i supokroviteljstvom vatrogasne zajednice Koprivničko-križevačke županije, a uz pridržavanje svih epidemioloških mjera. Uz župana ostali uzvanici bili su načelnik općine Peteranec Ivan Derdić, predsjednik vatrogasne zajednice Koprivničko-križevačke županije Goran Matoničkin, zapovjednik vatrogasne zajednice Koprivničko-križevačke županije Zvonimir Habijan, predsjednik vatrogasne zajednice općine Peteranec Damir Jakupec, predstavnici vatrogasnih društava s područja naše županije, ali i drugih dijelova Hrvatske, kao i Slovenije, Austrije i Češke, te brojni prijatelji DVD-a Sigetec. U sklopu programa potpisana je povelja o bratimljenju između DVD-a Sigetec i društva iz Republike Češke, koju su potpisali Antonija Kolar, Alojz Brabanec i Davorin Vidović. DVD Sigetec ujedno je primilo javno priznanje općine Peteranec kao i plaketu vatrogasne zajednice Koprivničko-križevačke županije. Za nesebičan rad i doprinos u društvu brončane plamenice primili su Dejan Blažeković, Marino Bosman, Karlo Hrenić, Josip Jarža, Antonija Kolar i Darko Pavešić. Srebrne plamenice primili su Davor Majdak, Dražen Palaš i Tomica Peršić, a zlatne plamenice primili su Mario Balog i Dražen Pavešić, a srebrnu medalju primio je Zoran Hrenić. Na kraju svečane sjednice predsjednica društva Antonija Kolar uručila je pokroviteljima i zaslužnim pojedincima plakete društva.
U proteklom tjednu, prema izvješću Policijske uprave Koprivničko-Križevačke, zabilježeno je 11 kaznenih djela, od kojih 6 kaznenih djela općeg kriminaliteta, 4 kaznena djela iz područja maloljetničke delikvencije i kazneno djelo iz područja kibernetičke sigurnosti, a kazneno je prijavljeno 8 osoba. Zabilježeno je 8 prekršaja narušavanja javnog reda i mira, od kojih 5 prekršaja tuče, svađe i vike, 2 prekršaja drskog ponašanja i prekršaj vrijeđanja i omalovažavanja moralnih osjećaja građana, prekršajno je prijavljeno 9 osoba. Zabilježeno je 12 prometnih nesreća s materijalnom štetom kao jedinom posljedicom, a u proteklom tjednu zabilježena su i 2 požara na otvorenom prostoru, nije bilo ozlijeđenih osoba, a materijalna šteta cijeni se na oko 2500 kuna. Nadalje, policijski službenici službe kriminalističke policije dovršili su kriminalističko istraživanje nad osumnjičenim 65-godišnjakom s područja Koprivničko-Križevačke županije zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela trgovanje ljudima. Sumnja se da je osumnjičeni od 1993. godine pa do lipnja ove godine na svom poljoprivrednom gospodarstvu, iskorištavajući teške obiteljske prilike i životne okolnosti 66-godišnjaka, istoga fizički zlostavljao i prisiljavao na svakodnevni teški fizički rad oko briga sa stokom, poljoprivrednim poslovima i kućanstvu, a bez ikakve novčane naknade, ne osiguravajući mu osnovne higijenske uvjete i adekvatan prostor za život. Zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela trgovanje ljudima iz članka 106 stavka 1 Kaznenog zakona, protiv osumnjičenika je podnesena kaznena prijava nadležnom državnom odvjetništvu te je predan pritvorskom nadzorniku. Kultura. Na etno imanju Karlovčan u Brodiću održana je redovita godišnja skupština udruge Peski Art Đurđevac, kojoj je kao gost prisustvovao gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči te predsjednik udruge Matice umirovljenika grada Đurđevca Tomo Jozek. Skupštinu je otvorio predsjednik udruge Franjo Mihočka, koji je predložio dnevni red skupštine, a nakon usvajanja dnevnog reda izabrana su radna tijela skupštine, radno predsjedništvo, verifikacijska komisija te zapisničari, 2 ovjerovjeritelja zapisnika. Nakon što je verifikacijska komisija u sastavu Marija Stipan, Sanja Benko i Željko Bečaj konstatirala da skupštini prisustvuje natpolovična većina članova, te skupština može donositi pravovaljane odluke, pristupilo se prezentaciji izvješća za prošlu godinu. Sva izvješća su jednoglasno i prihvaćena, a prihvaćene su i izmjene i dopune plana rada i financijskog plana za ovu godinu. Uslijedile su pozdravne riječi gostiju, a gradonačelnik Hrvoje Janči obratio se skupštini udruge biranim riječima, pohvalivši rad, zalaganje i posebno inovativnost da se u vremenima COVID epidemije odrade projekti, da se reagira u kratkom vremenu i organizira predviđeno, a što pokazuje da se sve odrađuje sa srcem i željom da se doprinese svojem gradu i kraju i da je na taj način sve jedino moguće organizirati, te to pokazuje i organizacija najvećih gradskih manifestacija, naročito Picokijade, gdje se doprinosom upravo udruga i volontera sve uspije odraditi u najkraćem roku. Gradonačelnik Janči još je jednom čestitao članovima udruge na radu i zalaganju, to obećao i nadalje potporu u radu udruge. Predsjednik udruge Matice umirovljenika grada Đurđevca također se obratio skupštini, naglasio je dobru suradnju među udrugama, ali i ostalih udruga s kojima udruga surađuje i ostvaruje projekte. Predsjednik udruge gradonačelniku je uručio poklon kao znak zahvale sliku iz fundusa udruge rada slikarice Edit Posavec iz Petrinje. Nadalje, članovi udruge kao i gosti su i ovog puta dali punu podršku kampanji Kaftrio Udah života za stavljanje lijeka za liječenje cistične fibroze na listu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Članice udruge žena grada Đurđevca i ove su godine sudjelovale na Picokijadi, gdje su sad već tradicionalno pripremale pileći paprikaš, sudjelovale na izložbi kolača te izložbi aranžiranih kola. To jako volimo, to je onak veselo, opuštajuće. Volimo kuhati, volimo se družiti, oko sebe uvijek ukupimo prijatelje. E onda smo u subotu bile suorganizatorice sa gradskom knjižnicom grada Đurđevca u izložbi kolača. Tu smo djelatnicama gradske knjižnice malo pripomogle, pekle
smo jasno kolače i onda smo imale svoj štand, ali smo imali, sudjelovali i onom dodatnom slatkom stoleku. Tu je bila pogača i još ostale slastice koje su zaštićene kao kulturno nematerijalno dobro ili je zaštita u toku. Još smo i znači u nedjelju sudjelovali na povorci aranžiranih kola gdje smo se dobro zabavile, nastojale napraviti kako se spada ta naša kola, urediti. Bile smo u suradnji sa udrugom Matice umirovljenika grada Đurđevca. Mislim da je to, koliko ja pamtim, a pamtim Picok Jade od djetinjstva, prvi put je bila uprizorena Đurđevačka mlekara. Zaključila je Mirjana Mišulin, predsjednica udruge žena grada Đurđevca, i najavila novi gastro projekt koji je pred udrugom. O čemu je riječ, poslušajte u emisiji Podravska periska u programu Podravskog radija danas u 17 sati i 30 minuta. Ovogodišnji 27. podravski motivi održali su se od 2. do 4. srpnja predajom ključeva grada Koprivnice naivnim slikarima na središnjem Zrinskom trgu. U kulturno-umjetničkom programu Koprivničkoj su se publici predstavili i članovi Kuda Delovi. U svom prvom ovogodišnjem nastupu tamburaška grupa Kuda izvela je nekoliko prigodnih spletova podravskih pjesama koje je pripremio i s grupom uvježbao voditelj sekcije Damir Hranić. U novim klubskim prostorima šahovskog kluba Ficok Đurđevac održano je pojedinačno juniorsko prvenstvo Koprivničko-križevačke županije. U ženskoj konkurenciji glavnu riječ vodile su Ema Bevanda i Jelena Kokša, koje su u trećem kolu remizirale u međusobnom susretu i činilo se da se Jeleni smiješi prvo mjesto jer je u spomenutom susretu igrala s crnim figurama. No u posljednjem kolu je Laura Lukinović hrabrom igrom uspjela remizirati protiv Jelene, što je iskoristila Ema Bevanda i osvojila naslov županijske juniorske prvakinje na veliko zadovoljstvo domaćina turnira. Petra Kovač, kadetska prvakinja države do 15 godina, dugo je držala treće mjesto, no u posljednjem kolu pretekla ju je Katarina Zvonar i tako osvojila treće mjesto. U muškoj konkurenciji suvereno je vladao Mihael Jakrlin sve do posljednjeg kola gdje je bio cijelo vrijeme u podređenoj situaciji u odnosu na Ognjena Domovića koji se hrabro držao, no u završnici je ipak došlo do izražaja Mihaelovo znanje i talent, te na kraju osvojio prvo mjesto s maksimalnim učinkom. Drugo i treće mjesto osvojio je dvojac iz Koprivnice, Emanuel Bunić i Matej Zadro, a Ognjen Domović bio je na kraju četvrti. Od članova šahovskog kluba Picok još je nastupio i Borna Živko, koji je odlično krenuo u turnir pobjedom protiv Lovre Koštića, no na kraju je zauzeo 12. mjesto. Glavni sudac turnira bio je Marin Domović. Gradska knjižnica Đurđevac i ovog ljeta organizira niz radionica za djecu osnovnoškolske dobi za vrijeme ljetnih praznika, a radionicom rolanja koju je vodio trener Mario Lončarić započelo je još jedno ljeto u knjižnici. Radionica je bila tema emisije Neki novi klinci u programu Podravskog radija, a započela je predavanjem trenera Lončarića. Rolanje je jedan jako popularan sport u svijetu i u svijetu se jako puno ljudi bavi rolanjem. Postoje dvije vrste rola, koturaljke, i onda na engleskom te role se zovu inline role, jer su kotači inline u jednom redu, a ove druge se zovu quad, imaju 4 kotača ovako. Kako postoje neke vrste rola, tako postoje i vrste rolanja različite. To je jedna vrsta rolanja koja se zove urbano rolanje, se rola po gradu, skače se, preskaču se prepreke i tak dalje. Postoji rolanje gdje se čunjevi stave pa se pusti muzika i onda takmičari razne trikove izvode oko tih čunjeva i tak dalje. Onda imamo rolanje kad s onim velikim kotačima, one su jako brze. Na tim rolama rolaju maraton, znači 40 km ko će biti brži. To je isto jedno zanimljivo rolanje. A i postoji nekakvo rolanje koje manje više svi mi volimo rekreativno, jel? Rekao je trener Lončarić u uvodnom dijelu predavanja koje je nastavljeno praktičnim dijelom, odnosno rolanjem na otvorenom, gdje su polaznici uz pomagača Niku Fuzića i Miju Robotić naučili različite tehnike rolanja, natjecala su se u štafetnim igrama te se pritom dobro zabavila. Evo što su i polaznici rekli o samoj radionici i rolanju. Pa radionica mi je super i sviđa mi se. I danas smo na primjer naučili vrste rolanja, kako se promijene kotači na rolama. Bilo je jako super. Ja sam se zabavila ovdje. Rekla su djeca koja su uživala u radionici koju je organizirala Gradska knjižnica Đurđevac. Sljedeća radionica robotike koju će voditi obitelj Mihočka održat će se u četvrtak od 10 do 12 sati.
U prostorima gradske uprave u Koprivnici danas je potpisan ugovor o zajedničkoj organizaciji Europskog prvenstva u rukometu za kadete M19 HF Euro 2021, a koje će se od 12. do 22. kolovoza odigravati u Koprivnici i Varaždinu. Ugovor su potpisali župan Darko Koren, gradonačelnik Mišel Jakšić i glavni tajnik Hrvatskog rukometnog saveza Damir Poljak. Sa zadovoljstvom ističem da smo ponovno partneri u organizaciji Europskog kadetskog prvenstva s gradom Koprivnicom, županijskom sportskom zajednicom i Hrvatskim rukometnim savezom. To je već provjerena i dobitna kombinacija u organizaciji ovako važnih sportskih manifestacija, a potpisom ovog današnjeg ugovora regulirali smo određene obveze koje imamo, te sam uvjeren da ćemo ih uspješno izvršiti, kazao je župan Koren. Zadovoljstvo ponovnim domaćinstvom iskazao je i gradonačelnik Jakšić. Odličnu suradnju s gradom Koprivnicom i županijom potvrdio je i glavni tajnik Hrvatskog rukometnog saveza Damir Poljak. Hrvatska kadetska rukometna reprezentacija svoje grupne utakmice igraće u Koprivnici sve do eventualnog plasmana u poluzavršnicu i završnicu koja će se održati u Varaždinu. Podsjetimo, županija i grad Koprivnica uspješno su organizirali svjetsko juniorsko prvenstvo za rukometašice 2014. godine te Europsko kadetsko muško prvenstvo 2016. i 2018. Potpisivanju ugovora uz župana i gradonačelnika sa suradnicima prisustvovali su zamjenik župana Ratimir Ljubić te pročelnica službe ureda župana Melita Ivančić. Vrijeme. I vrijeme danas do kraja dana, na Jadranu pretežno sunčano, a u unutrašnjosti postupno uz smanjenje na oblake i prestanak oborina. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, najviša temperatura od 25 do 30, a Đurđevac i okolica trenutno mjere 27. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.